zovem Cira Kadrić, dolazim sa Ticom Hamlet, pohađam srednju zvodeću u školu. Vaš školska aktivnost najviše idemo na aktivne sporte, učite u junior PR timu, a također sa mojom školom učite na raznim projektima sa XY organizacijom. Bitno je biti proaktivan iz više razloga. Prvi je da sam sebe poboljšaš, da sam sebe tjeraš na neke stvari koje uobičajeno ne bi radio, ali također da svoje prijatelje ili ljude s kojima si blizak također na to vodiš na taj put, jer i on mogu pomoći da poboljšaju Vukovaru ili općenito. Znači, što se moje škole tiče, ili ja mislim općenito školama, nije toliko djece aktivno u svojim školskim aktivnostima. Najviše učestvujemo samo neko cilje iz moje škole, XY organizacija, ja za junior PR tim, i cilje samo da postaknemo što više naših vršnjaka da učestvuju u ovakvim projektima. Pa kako da u junior PR tim, na primjer, hoće.ba, neke priče koje su na vašim stranicama, mogli bi njih postaknuti, jer mogu se povijezati s tim stvarima, znači nešto što im je teško u životu, pomoću toga mogu riješiti probleme, te to možda i podstakne da se poboljšaju. Moja motivacija je najviše da sam sebe promijenim, da imam znanja, da naučim više jezika i da mogu putovati van Bosne. Bilo koju stvar što ne želiš da uradiš, pokušaj da se ne trebaš da uradiš, jer ona može dovesti do raznih promjena u tom životu, najviše na pozitivnom smislu.